Govor prikladno spremljen za današnji datum. Alija, izvoli. Poštovani sugrađani, dragi gosti, prijatelji, sve vas srdačno selamim i pozdravljam. Eto i ove godine okupili smo se ovdje u Koraju da se prisjetimo korajske tragedije, da odamo počast ubijenim civilima i počast palim borcima i šehidima posljednjeg rata. Došli smo da kažemo i pokažemo kako ne zaboravljamo sve užase koji su ovdje počinjeni. U svakoj prošlosti, pa i ovoj našoj korajskoj, nažalost, ima i stranica koje su ispisane rukopisom zla i koje nose biljeg nečovještva. Jednu od takvih stranica prošlosti, najtamnijih, najnehumanijih, predstavlja i ovaj današnji dan. 15. juni 1992. godine, 15 sati i 5 minuta. Zvuk prve granate, odjeci prvih puštenih rafala, ratni poklici sa jedne strane, neizreciva tuga, strah, plač, put u nepoznato sa druge strane. A ta druga strana je bila naša strana. Opet se pitamo, nakon ovoliko godina, čime smo to zaslužili? Gdje smo to pogriješili? Koga smo to uvrijedili? Kome smo nanijeli zlo? Ja još uvijek nisam pronašao odgovor na to. Tih sumornih i teških dana ovdje u Koraju strašno u smrću je umro veliki broj ljudi. Njihov život je bio okončan sumornim smaknućima, bez povoda, bez suđenja i presude, bezumno i nemilosrdno. Oni koji su se uspjeli skriti od prve najezde plaćenika i zločinaca, kasnije su pohvatani i odvedeni u logore. Za ovaj i slični događaje morala je postojati namjera i plan. Red bi bio da neko za to odgovara. Znamo da je pravda spora i ne želimo ovim putem uticati niti slati bilo kakvu poruku nadležnim tužilaštima da požure sa suđenjima. Naprotiv, mi želimo da tužilaštva progone samo one za koje se dokaže krivica van svake sumnje, a sve one koji nisu uprljali ruke treba pustiti da žive normalno. Naše rane neće zarasti ni onda kada zločinci budu osuđeni. Naše rane su još žive i na trenutke boli. Još uvijek ne znamo gdje su kosti civilnih žrtava. Nismo se još dostojno oprostili od njih. A dok se ne oprostimo od korajskih žrtava, nema ni oprosta onima koji su nam nanijeli zlo, a kamoli zaborava. Možda je malo grubo, ali zločin se ne može prikazati na lijep i ugodan način. Dobro je što smo danas ovdje, jer mi se nismo okupili samo da odamo počast poginulim borcima i ubijenim civilima. Mi smo danas ovdje i zbog toga da afirmišemo i vrijednosti humanizma, da pošaljemo poruku cijelom svijetu, da ne treba dozvoliti krvoproliće nigdje na ovom planetu. Nikome ne trebaju novi Jasenovci, nove Srebrenice, nove korajske tragedije. Nama treba mir, uzajamna tolerancija, uvažavanje različitosti. Nama trebaju mladi ljudi i njihove ideje. Nama treba prosperitet i napredak. Nama treba i čelić i lopare. Nama treba cijela Bosna i Hercegovina. Nama treba Europa. Nama treba cijeli svijet. Naša je dužnost da mlade generacije upoznajemo sa prošlošću kako bi mogli graditi budućnost. Da ih upozorimo na pogubnost ideja fašizma i nacizma. Na apsolutnu neprihvatljivost najmanjeg oblika diskriminacije i segregacije na rasnoj, nacionalnoj, vjerskoj ili bilo kojoj drugoj osnovi. Nas, živih svjedoka tog 15. juna 1992. godine i vremena poslije toga, svake godine sve manje. Umiremo. Vrijeme čini svoje. Ali zato, baš zato, zbog čega smo se okupili ovdje, važno je da sjećanje ostane živo. Da sjećanje na nedužne ne umre zajedno sa nama. Jer kad bismo to dozvolili, pristali bismo na zaborav onoga što se ne smije zaboraviti. Za kraj citirat ću jednog velikog čovjeka koji ovih dana živi vjerovatno svoje posljednje dane života. Niko se nije rodio sa mržnjom prema drugom biću zbog njegove boje kože, njegovog porijekla ili religije. Ljudi se uče da mrze. A ako se ljudi mogu naučiti da mrze, onda ih treba naučiti i da vole. Jer je ljubav mnogo prirodnija ljudskom srcu od mržnje. Nelson Mandela. Hvala vam.